Drugi veliki kiks istog Ostoje Rankovića je osjećaj velike nesigurnosti koje je priuštio građanima Zagreba svojim neradom i neprofesionalizmom. Usred bijela dana, ispred crkve prepune ljudi, cijelih obitelji, djece, ubijen je legendarni zabovjednik elitne postrojbe Hrvatskog vijeća obrane i pukovnik Hrvatske vojske Vinko Žuljević hrvatskog ratnog vojnog invalida. Čovjeka koji je na kupresu u bitci s četnicima ostao bez noge. Samuraja koji je u zadarskom zaleđu jurišao na tenkove bez ikakvih kalkulacija. Junaka koji je iz Bosne došao braniti Republiku Hrvatsku. Brutalno su i mučki likvidirali za sada nepoznati zločinci. Policija je najvjerojatnije spavala kada se to dogodilo. Spavale su i sigurnosne službe. Troje djece je ostalo bez oca, žena bez muža, majka bez sina, vojnici bez svog ratnog zapovjednika, a prijatelji bez brata. Iskreno se nadam da će policija odraditi profesionalno svoj posao i pronaći ubojice te time demantirati glasine da ne namjeravaju učiniti baš ništa. Ili ostaje Ranković poput još nekih urbanih rasista misli da u sesvetama žive građani drugoga reda samo zato jer su Hrvati iz Bosne ili Hercegovine. Neopisivo sam tužan zbog svega toga, ali ujedno i ponosan što sam upravo u tim ratnicima Hrvatima iz Srednje Bosne kao Hrvat iz Varaždina i Zagorec našao najbolje prijatelje.